Mi se nalazimo u Ćotinoj ulici 20B, na kojoj adresi se nalazi legendarni riječki antikvarijat. Već 55 godina egzistira ovdje na istom mjestu, što ga ujedno čini najstarijim antikvarijatom u Hrvatskoj. Ali danas smo se okupili iz razloga što obilježavamo 20. obljetnicu djelovanja pod nazivom Mali neboder. To znači da ja i moj kolega Saša Dmitrović od tada djelujemo kao samostalni poduzetnici, odnosno antikvari. Ponukalo me to što sam bio hobist. Volio sam oduvijek knjige, živio među knjigama, obilazio knjižare, antikvarijate u svojim studentskim, omladinskim i formativnim godinama. I to mi jednostavno je ušlo u krv na poziv tadašnjih vlasnika 92. godine. Dolazim u Rijeku i preuzimam ovaj antikvarni posao ovdje, što me svakako oduvijek bila želja. U ovaj prostor stane 25.000 naslova koji trenutno imamo unutra i to znači da je to sve pojedinačno. To su pojedinačni naslovi. To nije da je jedan naslov pa ih ima 10 komada, nego to znači da ima 25.000 naslova svakog za sebe, dakle po jedan primjerak. Ja sam najponosniji na knjige koje dobro izgledaju, koje su svojim sadržajem pisanim i svojim izgledom, odnosno svojom opremom, svojim kompletnim doživljajem koje dobro stoje u rukama, koje dobro leže i tako dalje. To je karakteristika knjiga koje su se tiskale i radile, dakle, prije izvjesnog broja godina, što nažalost nije slučaj sa novom produkcijom koja je rađena iz drugih više komercijalnih pobuda, nego da knjiga bude ono kompletno umjetničko djelo. Čitateljima je uvijek najinteresantnije ono što im je prijeko u tom trenutku potrebno. Dakle, ili su to udžbenici, ili je to lektira, ili je to neka popularna samopomoć, ili je to kuharica, ili nešto što je praktično. No, to je najpopularnije među, nazovimo, najširom publikom. Međutim, postoje sladokusci, ljudi koji traže neka rijetka izdanja. Mi imamo budućnost, mi ćemo se u buduće baviti samo izdanjima koja su rijetka, koje će tražiti sladokusci. Naravno da će se za takva izdanja moći tražiti više novaca. Danas je stanje tako da je jedna hiperprodukcija je zagušila tržište, ogromne količine knjiga su se tiskale u novinskim izdanjima, a interes za fizičku takvu knjigu je potpuno pao. Dakle, a knjige su nekvalitetne, jesu to dobri naslovi, ali nešto, to su naslovi s koji ispadaju listovi, razumijete, koje se raspadaju. Mislim da ljudi prije nisu čitali ni previše ni fizičku knjigu, dakle, tako isto bojim se da nisu baš ni pretjerano ludi za e-knjigom. Tako da je to, uvijek se manje više nije toliko čitalo koliko se u biti više knjiga tiskalo. Ne? Već koliko 30 godina se bavim tim poslom. Ja svaki put kad me netko zove da dođem kod njega vidjeti njegovu biblioteku, u meni još uvijek je taj adrenalin. U meni uvijek je još uvijek to što ću naći. Da li će biti nešto super? Da li ću naći ono nešto dobro? I dakle, to je ono što me još uvijek upogonjuje i što me drži, što je u biti ključni moment strasti u ovom poslu.